Nije lako biti danas mlad u ovom vremenu. Ja ne znam kako se vi snalazite, ja se vama divim. Mi smo bili u to vrijeme očuvani, lijepo te ujutro pošalje, čuvaš krave, onda se vratiš kući, što god pojedeš, pura ili na izlivača pita oko 10-11 sati, poslije toga nižemo duvan, nižemo onda malo pustite da igraš nogometa po onoj žezi, pa opet popodne čuvaš krave, navečer ideš u kukuruz. Nekako smo bili u tom svijetu, pa smo razgovarali, pričale se priče pred kućama starim. Sad je svak prepušten sebi, uđemo u svoje male svjetove, on surfaš 3-4 sata sam u sobi, scrollaš i nakon toga si prazan. A isto kad nešto lijepo uradimo, divimo se, s 2 smo kamena stavili negdje, ne znam ni ja, da se voćka drži, mi se malo izmaknemo i gledamo kako nam je drago, divimo se. I uvijek pričamo, ja sam ta 2 kamena tu stavio da trešnja ne ide dolje, sunce odvuče, nego ide ovamo. I trebamo se vratiti tom konkretnom malom životu, izići iz virtualnoga.